ustvrditi da gradonačelnik Tomašić ne poštuje gradsku skupštinu. Zašto to tvrdimo? Zato što je u kolovozu donesen zaključak, i to jednoglasno, po kojem je dužan on, odnosno gradska uprava, dati izvješće o stanju u komunalnom sektoru, gospodarenju otpadom, i dati mjere kojima misli izaći iz krize, dići efikasnost, smanjiti troškove. Rok je bio rujan, prošao je listopad, studeni, mi smo u prosincu, od toga nema ništa. Šta to znači? Dakle, osoba, odnosno skupina politička koja je u prethodnom savezu bila vrlo kvalitetna oporba, koja je imala čak i dobre konstruktivne prijedloge, koja je vrlo glasna bila u kritiziranju svega onoga što nije dobro, dakle, mnoge stvari bi ih sam potpisao, ona sada u funkciji izvršne vlasti ne čini ništa. Sigurno je da ovdje postoji prostor za uštede na godišnjoj razini koji se meri u stotinama milijuna kuna. Dakle, samo u otpadu. A gdje je vodoopskrba, odvodnja, gdje su druge, gdje je ovoga pitanje upravljanja gradskim velikim poduzećem pogledu. Dakle, i to su uštede koje doista nema nikakvu boju. One su svima u interesu, svima, do zadnjeg građanina grada Zagreba je u interesu da se sustav u ovim resorima popravi. To se ne čini. Je li u pitanju neznanje ili nedostatak želje, ne znamo. Međutim, rezultat je da od toga ničega nema i najbolja riječ za opis stanja je kontinuitet. Da, čistoće u problemima, nema dovoljno radnika za odvoz smeća, drobilice se još čekaju. Kako je to? Ja to vidim ovako. Dakle, gradonačelnik poznaje komunalni sektor i mene čudi njegova pasivnost u funkciji izvršnje. Jer ono što on mora i može učiniti ne bi popravio sustav, i zaustaviti štetne projekte i pokrenuti one koji su nužno potrebni. Štetni projekti su kompostiranje u Novskoj, to ne znam ko može obrazložiti tehno-ekonomski da je to nešto dobro za Zagreb, potrebno, jer se to može raditi u Zagrebu. Naravno, s drugim pristupom, zatvorena hala. Dakle, ono što Zagrebu treba, to su sortirnice i kompostiranje, to su tipski projekti koje ne treba projektirati dvije godine, kao što to čine firme pod financiranjem tzv. Zagrebačkog centra za gospodarenje otpadom, koji razvijaju sustav u naše ime, na našu štetu, plaćaju 15 milijuna kuna ili koliko već projekte koji nisu potrebni, pa se i plaća i recenzija tih projekata za lijepe novce, dakle, to sve jedan skupa cirkus, tu se nema šta projektirati, nego naručiti jedan kroz jedan. Oprema sposobna sortirati toliko i toliko suhe reciklabilne tvari, plastika i papir. I to je hala ta i ta, ima gotovih prostora, čak i sa izdanim građevinskim dozvolama. A čak i da nema, ako je postojeća infrastruktura, ona se samo opremi strojevima i gotovo. I to je nešto što se ne čini 3 godine u mandatu, 5, nego se čini u 6 mjeseci. Oni kreću u jednu novu, ajmo reći, možda su shvatili da je ideologija nešto čime se treba baviti, pa sad završavaju ovu mjeru prije nego što krenu u neke druge borbe. Ono što je tu problem, dakle, Slaven je govorio o političkom aspektu, ajmo reći u jednom smjeru, napominjući koliko su važne populacijske mjere, demografske mjere i koliko je štetno i apsurdno ukidati ih, bilo kakve one bile, bez ozbiljnije analize u zemlji koja vapi za takve mjere. Međutim, ako ste ju već ukinuli, ako ste dobili mandate, ova vlast je sasvim sigurno dobila legitimitet, dobila mandate i može provoditi politiku koju hoće.
ako su odlučili da je njima važno ukinuti tu mjeru, onda su to trebali napraviti onako kako to rade ozbiljni ljudi. Ukinete mjeru od 1.1., nema više novih, a ovi stari, jednostavno, oni su naslijeđeni od prošle vlasti, preuzimaš kao novi gradonačelnik, preuzimaš ono što su ti obaveze, preuzimaš prava, ali preuzimaš i obaveze posla za koje si se kandidirao i te ljude pustiš, jer su ti ljudi ušli u taj program, oni su svoje živote, ajmo reći, trasirali na jedan način, imaju kredite, teško im je u 3-4 mjeseca pronaći zaposlenja, nemoguće djecu staviti u vrtić, dakle pronaći mjesto u vrtiću usred godine. Dakle, te ljude se ne dira. Oni će možda i na sudu dobiti svoju zadovoljštinu. Ja u to sad ne želim ulaziti. Međutim, želim ulaziti u politički aspekt, a to je da se građani više ne mogu pouzdati u vlast.